Nakon magnetne rezonance, Sašu Popovića hitno morali da operišu. Kreativni direktor i tvorac Grand produkcije, Saša Popović, zbog zdravstvenih razloga nije otvorio novu sezonu takmičenja Zvezda Granda. Njega u ovoj sezoni menja Voja Nedeljković. Dakle, Voja će privremeno menjati direktora, a kako je poznato, voditelj je istakao da... Ova pozicija nije ni malo laka. Teško je, iskreno teško. Veliki mi je zadatak. Znam da je Saša na oporavku i očekujemo ga da se vrati i želimo da se vrati jer zaista je vrela stolica. Ja godinama radim, ali uvijek neki drugi posao, ne ovaj koji on radi. Tek kada sedneš na tu stolicu, shvatiš šta sve moraš da držiš pod kontrolom. I pevače... I žiri, pogotovo sada kada oni ne vide pevača ili pevačicu, već ih samo čuju. Ne smeš da im sugerišeš, tako da je jako teško. Mogu da zamislim koliko je tek teško onda kada dođe dvobo između mentora. Kada imaju svako po svog kandidata. Neko dvoje sedi sa Sašom, a onih šestoro sedi tamo i daju ocene. E onda je to zaista veliki sukob izjavio je Voja nedavno. Nakon brojnih spekulacija i nagađanja, oglasila se i voditeljka i PR Granda Vesna Milanović, koja je otkrila kako se kreativni direktor Granda osjeća i da li se uskoro vraća na svoje radno mesto. Sašu vrlo brzo očekujemo. Saša je trenutno odsutan, ali samo trenutno, zbog njegovog zdravstvenog stanja, ali će nam se brzo priključiti i onda će nam i on sam reći sve na tu temu. Saša sve prati. Ništa nismo uradili u Grand produkciji, a da Popović to nije ispratio. U kontaktu smo svakodnevno. Imamo njegovo zeleno svetlo ili nemamo, u zavisnosti koliko smo bili profesionalni ili nismo. Ali naravno da je upućen i da njegov tim to nadgleda i dobro radi. Rekla je Vesna pa dodala. On je celo leto vredno radio. Audiciju je bio u Beogradu, Nišu, Tuzli, Sarajevu. Celog leta je spremao sve. Cela sezona je završena do onog momenta kada kandidati treba da ispadaju. Zaključila je Milanovićeva nedavno. Inače ovo je prvi put da Popović nije otvorio popularno muzičko takmičenje što čini već 20 godina. Saša Popović 2023. godine morao biti podvrgnut operacije žučne kese. Operisao sam žučnu kesu, bio sam na magnetnoj rezonanci i tada smo videli da moram da operišem pa sam to odmah i uradio. Tako da što se toga tiče sada je sve u redu. Istakao je Saša svoje vremeno pa dodao da je sada sve u najboljem redu. Tako je, Čim ja mogu da radim, sve je kako treba. Išao sam na te preglede preventivno i prosto sam uradio sve što su mi lekari savjetovali, dodao je Popović. Inače, kao što je poznato kreativni direktor Granda, pre par meseci doživeo je malu nezgodu kada je polomio nogu zbog čega je punih šest nedelja morao da nosi gips. Pošto mu se zakomplikovalo zdravstveno stanje, Saša nije hteo da ide na fizikalne terapije ovde u srpskim banjama, već je otišao u inostranstvo da nastavi lečenje i negu. Popović se nedavno prisetio susreta sa Anom Nikolić, koji nije protekao baš kako treba. On je ispričao anegdotu iz 2000. ili 2001. godine, kada su otvorili Grand i radili deset albuma odjednom, u to vreme Stoje je bila jedna od najprodavanijih pevačica, a Popović je došao na termin koji je imala ona. Međutim, umjesto Stoje, video je Rala koji radi sa nepoznatom pevačicom, Anom Nikolić. Popović je burno reagovao i naredio Ani da izađe iz studija uz reči Ma ko si breti, marš napolje. Ana mu je odgovorila da će jednoga dana postati popularna, a Popović joj je rekao da nikada neće biti poznata. Ispričat ću vam jednu anegdotu. Bila je 2000. ili 2001. godina, ne znam tačno. Kada smo otvorili Grand, radili smo deset albuma odjednom. To je bilo neverovatno. Ja dolazim na termin koji ima stoja, a ona je tada bila možda i najprodavanija pevačica što se tiče CD i kaseta prisjetio se Popović pa dodao. Uđem unutra i vidim Rale radi sa nekom pevačicom koju nikada nisam video. Kažem, Rale, ajde da radimo, jel si lud? Koja je sad ova pevačica ovde? Ja njoj kažem, slušaj ti, da izađi napolje. Ona izađe iz kabine i ja joj kažem, ma ko si bre ti? Ona mi kaže da će jednoga dana biti popularna, a ja joj odgovorim, ti nikada nećeš biti poznata. Marš napolje. Rekao je Popović i dodao da je Nikolićeva posle godinu dana postala poznata. Pozvao sam je u Grand Show i ona dolazi i podsjeća me kako mi je rekla da će biti popularna. Prisjetio se Popović. Malo je poznato da je Saša pohađao muzičku školu pod utjecajem svog muzikalnog oca Konstantina, koji ga je također nagovarao da upiše gimnaziju u Novom Sadu. Iako je u početku osjećao stin zbog muziciranja pred drugovima, profesorka je otkrila njegov talenat, nakon čega je Saša zavoleo muziku još više. Odlazio sam da pipujem loptu. Mogao sam pet hiljada puta da je pimpujem, a da ne padne. Futbal sam igrao sa drugarima iz sporte i matice srpske ispričao je svojevremeno Popović, koji je bio toliko talentovan da su ga primili i u pionirski tim futbalskog kluba Vojvodina. Sa samo 17 godina Saša je morao da donese odluku između futbala i muzike. Sutradan sam doneo harmoniku u školu i odsvirao nekoliko pesama. Profesorka me nahvalila, pa su sve njene kolege tražile da sviram i na njihovim časovima i drugari su bili oduševljeni. Od tada sam svuda sa sobom nosio instrument i zavoleo ga. Ali već sa sedamnaest godina morao sam da biram da li ću da nastavim da treniram futbal ili da se bavim muzikom. Kao što vidite izabrao sam muziku. Rekao je jednom prilikom Saša koji je po očevoj želji upisao prava. Maštao sam da sviram. Prvu profesionalnu tezgu imao sam sa 18 godina, za novu godinu, u jednom malom mestu pored Frankfurta. Iako sam imao ugovorenu cenu od hiljadu maraka, zaradio sam tri puta više zbog velikog bakšiša. Da bi ispunio očevu želju, upisao je pravni fakultet u Novom Sadu, ali je odlučio da odustane od studija nakon treće godine, kada je shvatio da ga fakultet ne zanima. Čale mi je bio strog. Šest mjeseci sam razmišljao kako da kažem da neću više da studiram. Kada sam im rekao, shvatili su da me fakultet ne zanima. Seli su u kola, otišli u trst, kupili mi razglas, novu harmoniku, orgulje, pojačalo, mikrofone i sve što mi treba. Zatim sam 1976. godine potpisao ugovor na tri meseca sa hotelom Putnik, ispričao je tada kreativni direktor Granda.